Studionice, studionici Hrvatskog proljeća, članovi obitelji. Uzelo bi dosta vremena i sigurno bismo nekoga ispustili da vas posebno pozdravljamo. Poštovani izaslanice predsjednika Republike, poštovani izaslaniče predsjednika Hrvatskog sabora, poštovane autorice, autori, suradnici projekta 71. poštovane ravnateljice Hrvatskog povijesnog muzeja, ravnatelji galerije Klovićevi dvori, poštovani visoki uzvanici, gospođe i gospodo, s velikim zadovoljstvom prihvatila sam poziv ravnateljice Hrvatskog povijesnog muzeja, gospođe Kostivare Šetar, i prihvatila poziv da u ime predsjednika Vlade Andreja Plenkovića otvorim ovu izložbu posvećenu 50. obljetnici Hrvatskog proljeća kao završnu manifestaciju cjelogodišnjeg obilježavanja tog prijelomnog razdoblja u hrvatskoj političkoj, društvenoj i kulturnoj povijesti. Republike Hrvatske, gospođo Mukić, poštovana izaslanice predsjednika Vlade, ministrice kulture Obuljen Koržinek, poštovani izaslaniče predsjednika Hrvatskog sabora, gospodine Katičić, poštovana izaslanice gradonačelnika grada. Dao mojim roditeljima, pronio je u prostoru. Ali i